23. Učiti strane jezike. O lære fremmed språk. Gdje ste naučili španjolski? Hvor har du lært spansk? Znate li i portugalski? Snakker du portugisisk også? Da, a znam i nešto talijanski. Ja, o ja znam lit oso. Mislim da govorite vrlo dobro. Ja synes du snakker bra. Ti jezici su prilično vrlo slični. Språkene ligner på varandra. Mogu ih dobro razumjeti.

Vaš izgovor je sasvim dobar. Utalen din je er veldi bra. Imate mali akcent. Du har en liten aksang. Prepoznaje se odakle dolazite. Man kan hore vor du kommer fra. Koji je vaš maternji jezik? Hva er morsmålet ditt? Idete li na tečaj jezika? Går du på språkkurs? Koji učbenik koristite? Vilken lærebok bruker du? U ovom momentu ne znam kako se zove. Jeg kommer ikke på vad den heter akkurat nå. Ne mogu se sjetiti naslova. Ja husker ikke titlen. Zaboravio. Zaboravila sam to. Det har jeg glemt.